Je li se ovako na ovu korona krizu trebalo odgovoriti? Sumnjam da nije. Tko god malo zna i ne mora baš ni znati o ekonomiji ništa, zna sigurno da je ekonomija kao živo biće. Kada ga prerežeš, on više ne može se vratiti ili se obnavlja, ali obnavlja se polako. Reagirati sa zatvaranjem je bilo totalno nonsens što se kaže, ali evo vidjeli smo da je cijeli svijet tako, ali jedino Švedska nije. Zašto su sve zemlje onako reagirale, a Švedska nije? To jednostavno će biti za analize i psihološke i ostale, ali pitanje je zašto su sve ostale zemlje tako odreagirale, a Švedska nije. Vidjet ćemo da će jedino Švedska ostati u priliku normalno što se tiče ne samo psihološkog zdravlja, nego i ekonomije. Sačuvali su zdravlje djece, zato jer su dopustili da djeca žive normalno. Zatvoriti škole 7-8 mjeseci je isto tako pogubno za nastavak dječjeg obrazovanja, ali ne samo za dječjeg obrazovanja, nego u našoj budućnosti koja će doći za 5-10 godina kada ta djeca i studenti dođu na tržište rada i ne budu kompetentni za ono što su dobili diplomu. Tekovine ove krize i ove korone zatvaranja tek će se vidjeti za godinu, dvije kada se točno istraživanja odrade i ekonomska i psihološka i medicinska. Reagirati na ovu situaciju ovako bilo totalno nepotrebno. Što se tiče nošenja maske i ove fizičke distance u školama, smatram da je to takav udarac na djecu. Isto tako ćemo vidjeti posljedice tek nakon godinu, dvije dana. Zašto bi na njima takve represivne mjere se donosile kada se ne donose ni za kafiće, ni za svadbe, ni za sve ostalo? Znači, mjera da se ograniči svadba na 200 uzvanika i da se ograniči biti 10 učenika u jednom razredu i totalno nema veze. Zašto tamo negdje 200 može, a sada ovdje 10? Ja mislim, jednom sam pročitao davno kako se na roditeljima može manipulirati putem djece. Jer tu su roditelji tako čvrsto vezani za djecu i onda lako je manipulirati. Tako i ovdje, ovo mislim da je manipulacija jedna velika. Evo, Njemačka je donijela da ne trebaju djeca maske u školu. Zašto se sada ne posluša ta Njemačka, a stalno se govori, furamo se na taj zapad, a zašto se sada ne gonja ta logika? Dalje, što se tiče mjera, ograničavanje, ne mora to biti u Ustavu, ne mora biti u zakonima, ne mora biti u konvencijama, ali ovo je ograničavanje ljudskih sloboda, tekovina demokracije, one koji smo se borili prije 30 godina, sada je točno za tjedan dana sve uništeno. Moramo reagirati, znači biti pasivan i apolitičan i na svim ostalim poljima dovodi do stanja quo i da to stanje se samo produljava. Piskaranje po Facebooku ima smisla, donekle, ali ne može se tako neke stvari promijeniti. Moramo tu borbu za naša ljudska prava i demokratska prava moramo podignuti na jednu malo veću razinu. Tako sam i organizirao grupu isto na Facebooku gdje ćemo se malo okupiti mi nezadovoljni ovom situacijom, nezadovoljni mjerama, nezadovoljni politikom trenutačne vlasti pod nazivom Stop korona teroru, možete pronaći na Facebooku. Tu ćemo opismenjivati doslovno narod da on ima pravo, da ti imaš kao pravo ne nositi masku, da imaš pravo izaći iz kuće, da imaš pravo da se ne držiš te fizičke distance. Kao što sam rekao, mogu oni to u sve ustave svijeta kad to nije prirodno. Dalje radit ću i na tome da opismenim ljude da imaju pravo ne cijepiti se. Zašto bi se neka osoba koja nije rizična, evo ja koja ima 19 godina, zašto bi se ja cijepio? Znači ne može meni netko ili bilo tko iz svijeta ili ovdje političara zapovjediti da se ja cijepim. Pogotovo kada nam furaju priču da smo svi različiti, a sada će 8-9 milijardi ljudi koristiti isto cjepivo. Znači imaš pravo ne cijepiti se jer je to tvoje ljudsko pravo.